vlada najavila povećanje osnovice plaća javnim i državnim službenicima 6,12%. Svim radnicima diže se neoporezivi dio dohotka sa 3.800 na 4.000 kuna. Rašće i minimalna plaća. Sindikati u školstvu ipak ne odustaju od štrajka. Poručuju, vlada obmanjuje javnost, ovo ne rješava problem. Zašto ponuda vlade nije prihvatljiva učiteljima i nastavnicima? Što kažu ostali radnici u javnim i državnim službama? Kako će reagirati poslodavci na rast minimalne plaće? Dobar vam večer u Otvorenom. Naši gosti, ministar Tomislav Ćorić. Krešimir Sever, Nezavisni hrvatski sindikati. Dobar večer. Milorad Batinić, HNS. Dobar večer. Boris Pleša, Sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika. Dobar večer. Damir Majetić, Hrvatska udruga poslodavaca. Dobar večer. Sabina Glasovac, SDP. Dobar večer. A uvodnu priču pripremila je Nataša Ban. Živahan početak radnog dana u sabornici. Nakon performansa Ivana Pernara i Mire Bulja, u 11 sati premijer je iznenadio javnost. Ponudit ćemo povećanje plaća u idućoj godini od 6,12%, svim državnim i javnim službenicima po 3 vala povećanja po 2%. Svim. Premijer najavljuje analizu složenosti poslova u državnim i javnim službama kako bi se ispravili nepravedni i nekonzistentni koeficijenti. I još dvije dobre vijesti. Osobni odbitak kao neoporezivi dio dohotka podići ćemo sa 3.800 na 4.000 kuna. Ujedno najavljujem konzultacije sa socijalnim partnerima te daljnje značajno povećanje minimalne plaće. Dobre vijesti slijedi ona ne baš dobra. Da bi se sve to moglo osigurati, smanjenje stope PDV-a za 1% bod odgađa se. O premijerovoj najavi HNS-ovi ministri nisu bili obaviješteni, ali reagirali su pozitivno. Pokazuje se da izgleda da sredstava ima za povećanje plaća, to je dobra vijest. Drugo, pokazuje se također da su prosvjetari odigrali ključnu ulogu u tome da su izborili zapravo povećanje za sve, to se vidi po koeficijentu koji je sada na stolu. Ključno je da socijalni partneri sjednu za stol i razrade pojedinosti Plenkovićeve ponude, dodaje ministrica Divjak. Sve se to zbiva usred pregovora s javnim i državnim službama o izmjenama kolektivnog ugovora i štrajka prosvjetnih radnika. A štrajk u osnovnim i srednjim školama ipak se nastavlja, najavljuje se i štrajk na fakultetima. Jer ne može se zaostajanje naših plaća, naših koeficijenata riješiti tako da se svima povećaju osnovice. Pa sve ostaje odnosi isti. Nepravda ostaje ista. Vlada se kiti tuđim perjem jer su porast plaća u proteklom razdoblju pregovorima izborili sindikati, rekao je Vilim Ribić. Ljudi, imajmo na umu da je ovo politički, politikanski, opasan i nekorektan prijedlog prema socijalnim partnerima. Ovo nije ispunjenje sindikalnih zahtjeva. Ovo može biti samo startni prijedlog za pregovore. Politikanstvom se bave sindikati, čijim ucjenama vlada nije podlegla, brane premijera stranački kolege. Pa dakle, ja ne razumijem, moram reći, ovakav stav sada sindikata. Mislim da su se ovime razobličili na određeni način, da im nije toliko briga za članove svojih sindikata, dakle za profesore i učitelje, nego da im prvenstveno ulazi u sferu političke borbe, gotovo nastupa u politikanski. Za sad se zna da bi dinamika rasta plaća u 2020. trebala biti 3 puta po 2%. To je jedno osjetnije povećanje plaća s obzirom na vrijeme krize od 9 godina kad su zapravo plaće bile srušene, umanjene, a inače su male, pa je svako povećanje u konačnici dobro došlo. Priznajem da me iznenadilo jer pregovori su za temeljni kolektivni ugovor, odnosno povećanje osnovice za sljedeću godinu, tek počeli. U Saboru iz SDP-a vladu prozivaju za korupciju, iseljavanje, pozivaju Plenkovića da raspiše izbore. Povećanje plaća povezuju s predizbornom godinom. Taj potez premijera je prvenstveno dobar za premijera, zato što ga pokazuje kao djeda mraza u predizbornoj godini. Iz Mosta kritike kako je vlada skupljena s brda s dola. Obilježilo ju je pretrčavanje s jedne na drugu stranu Markova trga i neispunjena obećanja, poput onoga o smanjenju PDV-a. Danas je Hrvatska dosegla razinu one Hrvatske prije recesije. Kako to
da smo tada imali niži PDV, plaćeno sve, a danas imate za 3% veći PDV, imate deficit već nekoliko godina za redom i nedostaje vam novaca. A ukupni će troškovi, kad se sve zbroji i oduzme, biti malo manji nego kad bi se smanjio PDV, kaže resorni ministar. Dakle, govorimo o iznosu negdje oko 1.100.000.000-1.200.000.000. Ako tome pridodamo i povećanje osnovnog odbitka s 3.800 na 4.000 kuna, koje je otprilike negdje oko 500 milijuna kuna, za tu mjeru, to je isto jasno i važno da poručimo lokalnim čelnicima, gradonačelnicima, načelnicima, to je prihod i županima. Tako je. Za tu mjeru ćemo osigurati kompenzacijsku mjeru. Znači, kada zbrojite to sve skupa, otprilike dolazimo na razinu tog jednog postotnog broda. Umjesto linearnog povećanja plaća svima, državnom sektoru potrebna je reforma, kažu udruzi poreznih obveznika. To je ogroman novac i to je novac koji odlazi ne samo onima koji pošteno rade svoj posao i dobro rade svoj posao, nego i ljudima koji su zaposleni u javnom sektoru preko veza, kao što svi znamo, preko političkih veza, preko onoga što popularno zovemo uhljebljivanjem. Kako kažu neki ekonomisti, kad bi se zaista napravili rezovi i javnim sektorom upravljalo profesionalno, plaće bi mogle biti i znatno veće, ali samo za one koji posao obavljaju produktivno i kako treba. Hoće li povećanjem plaća svima u javnom i državnom sektoru vlada riješiti problem štrajkova? To je pitanje koje smo vam postavili na našoj Facebook stranici HRT Otvoreno. Naravno da ćemo dio komentara kao i obično objaviti tijekom emisije. Dobro večer, želim još jednom svim našim gostima u studiju. Dobro vam došli. Gospodine Ćoriću, vlada je stoički rekla sindikatima ne, nema novaca. Sindikati su krenuli u štrajk. Odjednom evo novaca ipak ima. Sad ste stoički rekli novaca ima. Zašto ste popustili? Ste se prestrašili koga? Sindikata, koalicijskih partnera, izbora? Zašto promjena? Nema straha. Dakle, postoji jedino anticipacija procesa u kojima se u ovom trenutku nalazimo. Činjenica da smo ušli u pregovore o temeljnom kolektivnom ugovoru ponukala nas je da promišljamo isto tako kako i na koji način razriješiti pitanje povećanja plaća za sljedeću godinu. Apsolutno odbacujem tezu da je riječ o predizbornom triku. Dakle, 2016. godine, kad smo preuzeli odgovornost za Hrvatsku, prosječna, odnosno osnovica u tom trenutku bila 5108 kuna. Ona je u međuvremenu povećana za 587 kuna, odnosno za 11,5%. Ovo povećanje nije ništa drugo nego kontinuitet našeg rada u posljednjih nekoliko godina. Dakle, 2017. 3 puta po 2 postotna boda, 2019. 3 plus 2 postotna boda i u konačnici sljedeće godine 3 puta po 2 postotna boda. Time će povećanje osnovice za javne i državne službenike u našem mandatu do kraja 2020. godine biti preko 18%. Dakle, imajući to na umu, držimo da jednostavno mi možemo to učiniti. Da, postoji i trade-off, dakle, to je plaćeno činjenicom da nismo išli u smanjenje stope poreza na dodanu vrijednost, međutim i tu smo... To je jedini trade-off koji je bio, ili? To je, po mom mišljenju, jedini trade-off do kojeg je došlo, međutim i tu smo osluškivali hrvatsku javnost koja je sa svih strana definitivno išla u smjeru intencije da se upravo ovo učini, dakle da se kompenzira ne smanjenje poreza na dodanu vrijednost od 1.1.2020. godine povećanjem plaća. To se dogodilo. Ne vidimo zašto bi netko u Hrvatskoj s tim imao problem. Ali ipak niste osluhnuli onaj dio sindikata o obrazovanju koji je zapravo tražio nešto sasvim drugo, a to je ujednačavanje koeficijenata. I dalje ostaje otvoreno pitanje i oni i dalje kažu da ostaje u štrajku. Ukoliko ste pozorno slušali predsjednika Plenkovića danas tijekom izlaganja u Hrvatskom saboru, u konačnici svi su to imali priliku vidjeti, mi smo potpuno svjesni činjenice da su koeficijenti, ali ne samo u području obrazovanja, odnosno visokog obrazovanja, nego i šire u Hrvatskoj, postavljeni tijekom godina tako da izazivaju određene frustracije i da su u pojedinim segmentima nepravedni. Upravo zbog toga držimo da je potrebno učiniti jednu sveobuhvatnu analizu tih koeficijenata i u konačnici tijekom sljedeće godine predložiti novi sustav koeficijenata. Hoćete stići prije parlamentarnih izbora? Zašto ne? Zašto ne? Gospodine Severo, čuli smo gospodina Bačića koji je rekao da sindikate i dalje nastupaju sada politikanski kada kažu da će i dalje u štrajk. Pa ovdje treba dijeliti dvije stvari. Jedno je osnovica oko koje se pokrenulo pregovore, a drugo je razlozi za štrajk koje su naveli sindikati koji djeluju u osnovnim i srednjim školama i sada se na to nadovezuju sindikat iz visokog obrazovanja.
koji su pokrenuli to vezano uz problem koeficijenata. Dakle, to su dvije apsolutno različite stvari i uopće ih ne bi trebalo povezivati. S jedne strane, čak i ovo sa osnovicom, kako je sada najavljeno, pokazuje da zapravo neovisno o tome tko je na vlasti uvijek koristi dobru vijest da bi to prikazao kao svoje vlastito dobro djelo, a kad s druge strane se bilo kada pokreće neko pitanje oko smanjenja nekih prava, onda se itekako trude uključiti sindikate u cijeli proces i reći evo to smo izdogovarali. Dakle, dobre vijesti dajem ja sam kao predsjednik vlade, a loše vijesti, to smo se zajednički dogovorili. Tako se to događalo i kod ranijih vlada, događa se sad i ovdje. Čini mi se pomalo i nekorektno prema sindikatima koji u ovom trenutku tek pokušavaju pregovarati o samom povećanju osnovice, da predsjednik vlade već iziđe van sa gotovim iznosom, sa gotovim povećanjem. Vi bi pregovarali o nekoj drugoj brojci? Pa ja u ovom trenutku ne mogu reći o čemu bi pregovarali sindikati u državnoj i javnoj službi kad pregovaraju o osnovici, ali je činjenica da ako su pregovori tek pokrenuti, da nije bilo nikakvog razloga slavodobitno izići van i reći evo ga, mi, ova vlada, ova vlast, vama to dajemo. Jer s druge strane, ako se i gleda zbroj, to je 2 pa 2 pa 2, to je negdje prosječno godišnje povećanje sljedeće godine, negdje oko 3,5%, malo više od 3,5% u toj godini, a ono će tek tamo kod onog zadnjeg povećanja, kad dosegne onih zadnjih dva, dosegnuti tih 6,12%. Ali u svakom slučaju, ono što je trebalo napraviti, trebalo je ostaviti sindikatima i pregovaračkom odboru vlade da se pregovara oko osnovice, jer je tako to i zamišljeno, tako to negdje i stoji. Na ovaj način oni su pregovore otvorili, predsjednik vlade izišao van i rekao ja dajem toliko i pregovora zapravo više nema. To niti je dijalog, niti je socijalno partnerstvo, u svakom slučaju samo pokušaj dobiti vijest. Prije svega ne bih kalkulirao o postocima, gospodine Sever, jer vi ne znate u kojim mjesecima je predviđeno povećanje od 2% na bodu. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, ukoliko već govorite o korektnosti, ja bih se onda volio da se osvrnete pred hrvatskom javnošću i na korektnost svojih kolega iz sindikata, učitelja, odnosno gospodina Mihalinca i gospođo Šprem. Da li je po vašem mišljenju pitanje koeficijenata pitanje koje se pregovara? Vi znate kako i na koji način su se do sada odrađivali u svim vladama, pa evo gospođa Glasovac je tu, vjerujem da će se referirati na vladu SDP-a, kako su se odrađivali koeficijenti. To dakle, jest. Govorimo o dijelu priče koji se uređuje uredbom. I on kao takav nije povod za pregovaranje. Kao što znate, pregovara se o temeljnom kolektivnom ugovoru. To je problem, međutim, pitanje je, ali oprostite, pitanje je kad ste me već samo pitali. Samo dopustite da završim do kraja. Dakle, u tom kontekstu, dakle, tu smo naišli na prvu nekorektnost. I ta nekorektnost kao takva i nas je dovela u situaciju da moramo promišljati kako i na koji način izaći u susret svim našim javnim i državnim službenicima, a da pritom nikog od njih ne dovedemo u loši položaj. Dakle, pitanje koeficijenata je nešto što treba riješiti, ja se nadam da se slažete sa mnom i svi zajedno, treba riješiti jednostavno, dobrom i sustavnom analizom. Dakle, ona ne može počivati samo na jednom segmentu javnih i državnih službi, jer vi znate da ti koeficijenti ne određuju pitanje sudbine jednog segmenta naših ljudi, nego svih javnih i državnih službi. Naravno, ali moramo se zapitati nešto drugo, a to je kako bi reagirali sudovi kad bi netko od tih istih sindikata podigao tužbu u pravcu da im se ograničava sloboda kolektivnog pregovaranja, jer bi koeficijenti zapravo neovisno o tome što država ima zakonski određeno da to donosi svojom uredbom. Međutim, na drugoj strani je pitanje je li i to sve skupa utemeljeno na konvencijama koje smo i mi kao Republika Hrvatska ratificirali, a koje među ostalim govore upravo i o slobodi kolektivnog pregovaranja, zato što su koeficijenti sastavni dio sadržaja plaće. Dakle, to sasvim sigurno u javnim službama, u državnoj službi nije samo osnovica oko koje se pregovara i mogući dodaci na plaću, nego je to jednako i pitanje koeficijenata. U privatnom sektoru kad se pregovara, pregovara se i o koeficijentima, pregovara se i o osnovici, pregovara se o svemu. Tako da nisam siguran kad bi se ta tužba pokrenula, ja, bili baš došlo u pravcu, ali kaže, možda je vrijeme... Možda je vrijeme da se tužba i pokrene upravo radi toga, jer nije korektno da vlada sebi uzima pravo ova ili neke ranije, da one odrede to koliko i kako izgledaju koeficijenti, a ne da se to dogovara u jednom sustavu dogovaranja i pregovaranja sa onima čijih se članova to tiče. Idemo čuti malo druge goste, pol nam iz studija. Gospodine Pleša, vi ste suglasni sa gospodinom Severom, ili? Pa što se tiče samih pregovora,
Korektnije bi bilo, znači, da smo mi o tome razgovarali na pregovaračkom odboru u konačnici. Međutim, osnovica neće biti jedina tema o kojoj ćemo razgovarati na pregovaračkom odboru vlade i sindikata državnih službi. Dakle, mi imamo u dodatku našem kolektivnom ugovoru jedan članak koji govori upravo o tome o čemu će se pregovarati. Dakle, to će biti materijalna prava, ne samo osnovica, nego božićnica, regres, pa i topli obrok. Dakle, ali i neka druga prava koja nisu materijalna, tipa zdravstvenih pregleda i tako dalje. Mi ćemo otvoriti sve one teme koje smo dogovorili kad smo potpisivali dodatak jedan kolektivnom ugovoru. Prema tome, ostaje još dosta tema o kojima će se trebati razgovarati. Ovako smo mi sad na neki način dovedeni u situaciju da na sljedećem, a to će biti druga runda pregovaračkog odbora, dakle da razgovaramo o nečemu što već sada znamo. Sama činjenica da će se osnovica povećati ipak daje nekakvu nadu da možemo doći do dogovora. Dakle, mi moramo ići i na naša tijela koja trebaju verificirati sve te prijedloge, pa ćemo vidjeti kako će se tijek pregovora odvijati dalje vezano za ova druga materijalna prava. Jeste li zaračunali za neku prosječnu plaću državnih i lokalnih namještenika? Koliko bi to povećanje plaće bilo? Ljudi sigurno računaju danas tijekom dana. Nismo računali iz razloga što nismo znali ove detalje. Dakle, ovu cjelokupnu dinamiku koja će se odvijati sljedeće godine. Znači, to biti od 1.1. pa ne znam, 1.5., 1.7. već kako. Dakle, kad budemo bili na pregovaračkom odboru i kad budemo dobili detaljne informacije o cijeloj priči, onda možemo govoriti o konkretnim stvarima. Gospodine Ćoriću, hoće li ova materijalna prava onda biti na stolu ili je sada zabetonirano povećanje osnovice? To je to, razgovora više nema. Dakle, što se tiče osnovice, čuli ste koji je prijedlog vlade i u konačnici predsjednik vlade danas komunicirao. Mi predlažemo te iznose. A materijalna prava o kojima je govorio? Što se tiče materijalnih prava, oni su uvijek na kraju krajeva na stolu. Evo i pregovorima od 2016. na ovamo. Ta materijalna prava, kao što znate, odnosno sindikati, sindikalna strana to zna, su kontinuirano bila uvećavana. Dakle, morate imati na umu činjenicu da smo mi 4 godine, nažalost, 2012. 2016. bili na istoj razini osnovice. Nakon toga vlada u kojoj sjedim je dakle u nekoliko navrata povećavala što osnovicu, što materijalna prava. I znatno je bolji u ovom trenutku status naših javnih i državnih službenika nego 2016. Još samo jednu stvar bih htio pojasniti. Dakle, ministre, kad ste govorili o ovih 18%, moramo znati jednu stvar. Tek od 1. rujna ove godine osnovica za obračun plaće u javnoj i državnoj službi je uvećana za 2%. To je prvo uvećanje plaće, stvarno uvećanje. Ovo je do sada bilo sve vraćanje onoga što smo imali. Dakle, 6% od 2009. kad smo potpisali sporazum o smanjenju. Kad je vlada smanjila koeficijente za 3%, to je bilo 9%. Dakle, sa ovih 2 i sa ovih 6 koji se sada predlaže, dakle, to će biti 8% stvarnog uvećanja plaća, a ovih 9% je zapravo vraćanje onoga što smo izgubili. Ali, gospodine Pleš, ako se smijem nadovezati, nitko od tog ne bježi. Dakle, kriza koju smo ušli 2008. Znači, ne 18, godine, nego 8. Ne. Ali, ministre, oprostite, dakle, ja govori se jednostavno o povećanju. Dakle, moramo biti do kraja, samo želim budimo do kraja precizni. Vrlo je, vrlo precizan treba i biti. Dakle, mi ne možemo preuzeti odgovornost za ono što se događalo od 2008. do 2016. godine. Ja vrlo precizno kažem, 2016. godine ušli smo s osnovicom od 5108 kuna. U ovom trenutku ta osnovica je 5695 kuna, odnosno uvećana za 11,5% u posljednje 3 godine. Sljedeće godine, ukoliko budemo išli u ovom smjeru, a nema razloga da ne idemo, ona će biti uvećana za dodatnih 6,12%. Gospodine Batiniću, kao što je vlada bila vrlo stoička oko toga da novca nema, pa je promijenila svoje stajalište, kako smo vidjeli danas, isto tako HNS je prilično jasno uvjetovao svome koalicijskom partneru što će napraviti ako se ne podupru zahtjevi sindikata u obrazovanju. Došlo je danas do odluke, to nije ono što su sindikati tražili. Vi ste ipak bili danas, vidjeli smo izjavu ministrice Divjak, dosta potpustljivi. Pa ne bih rekao da smo popustljivi bili, naime... Dobro, ali ja ono što se tražilo izrazio, se nije dobilo u principu. Ja sam izrazio djelomično zadovoljstvo, odnosno govorim u ime Hrvatske narodne stranke. Naprosto zadovoljni smo sa povećanjem plaća profesorima, nastavnicima, učiteljima od 6%, 6,12%. Međutim, način
To je ono o čemu mislim da treba još u narednom razdoblju govoriti. Djelomično je premijer odgovorio na to kad je kazao da će se napraviti... Niste li dogovorili ovu odluku sa svojim koalicijskim partnerom? To nije bilo na stolu, to mogu kazati. Međutim, to ja bih rekao prije svega da je to produkt razgovora koje vodimo već intenzivno od petog mjeseca. Ali ono što želim kazati, znači ključno je ono što je premijer najavio, kasnije je i potvrdio potpredsjednik vlade, ministar financija Marić, da će se razgovarati o nakon analize, shvatio sam to kao reviziju koeficijenata u javnom sektoru, što smatram da je nužno, da je potrebno, ukoliko su bile neke nepravde da se ispravi, međutim jednako tako smatram i kao jednom inicijalnom injekcijom kada radite valorizaciju poslova, znači tu dolazi u pitanje i sistematizacija, ustroj i mislim da bi to mogao biti i okidač za optimizaciju kompletne javne uprave, jer ne samo da čujemo, nego i svjesni smo toga da postoje u određenim resorima, imate od negativne kvalifikacijske strukture, imate negdje manjak ljudi, negdje imate višak ljudi. Smatram da bi to bio da bi se nakon toga moglo krenuti intenzivnije ili stvarati pretpostavke za optimizaciju, odnosno određenu racionalizaciju u javnom sektoru. Što smatram da je nužno, to je naravno jednako tako i naša politička agenda koju smo razgovarali sa premijerom i sa ostalim koalicijskim partnerima i naravno borba za koeficijente, svakako to je ono što nam slijedi. Ostajete u koaliciji? Ovo što je premijer najavio, naravno, mi to isto tako očekujemo da bude u proračunu i tada nemamo razloga ne podržati proračun, tim više što je, iako nismo najzadovoljniji horizontalnim povećanjem, jer smatramo da ipak učitelji, nastavnici, to je jedini resor koji je proveo suštinske reforme, bio bi puno zadovoljniji da i ostali resori, makar da su pokrenuli određene reformske procese i da mogu na taj način da se može i valorizirati, jednako tako i kvantificirati njihov rad. Gospođo Glasovac, koliko je teško ili ko je taj ko će reći da je složenost posla jednog liječnika ovakva ili onakva, jednog policajca, jednog vojnika, jednog profesora, jednog učitelja? Evo, rekao je ministar Ćorić da očekuje pomnu analizu. Tko je taj ko će reći taj posao je toliko složen, taj posao je toliko složen, taj posao je to... Pa sve to nekako usuglasite. Vlada nosi odgovornost, vlada mora donositi takve odluke. Inače, ljude koji su stručni, koji će znati posložiti stvari. Međutim, ono što je činjenica je da su zaposleni u sustavu obrazovanja, znači učitelji i nastavnici, zapravo kada govorimo o koeficijentima, najpotplaćeniji, visoko obrazovani ljudi u sustavu javne i državne uprave. I to je neosporna činjenica i od toga ne treba bježati. Iz toga proizlazi njihov zahtjev da traže povećanje, konkretno u njihovom slučaju, 6,12% na koeficijente, što bi značilo da, primjerice, ja koja sam do jučer radila u školi, moj koeficijent je 1,325, oni su tražili povećanje na 1,406. E sad, vlada je rekla, ne damo vam to, dajemo vam 2 plus 2, i to u dodacima, čini mi se. Znači, 2-3 tjedna vlada naprosto je vodila bitku sa sindikatima oko 120 milijuna kuna razlike između onoga što su tražili sindikati i onoga što je bila spremna ponuditi vlada, da bi sad preko noći de facto našla 2 milijarde kuna. Ne 120 milijuna, nego 2 milijarde kuna. Znači, ovdje se radilo o nekakvom očito kapricu. Druga stvar na koju želim upozoriti, naravno da su sindikati u ovom trenutku nezadovoljni i osjećaju se, ja ću se tako kolokvijalno izraziti, preveslano. Zbog toga jer ovo povećanje od koje je danas premijer najavio od 6,12%, što je rekao i gospodin Sever, ovisno o dinamici, znači ukoliko to povećanje bude išlo 2, 4, 6 kroz 3 kvartala ako krenemo sa siječnjem, će u prosjeku biti negdje 4,05% na godišnjoj razini. 4,05, a ako dinamika krene recimo od travnja, može biti i niže, može biti 2,25%. Znači, sindikati bi u tom slučaju, ne uzimajući u obzir koeficijente, do ispunjenja nekog zahtjeva, ali ne u obliku koeficijenta, nego u ovom obliku recimo da se podudaraju brojevi 6,12, odnosno 11%, došli tek za godinu dana, a s druge strane su izgubili priliku, znači uz tu osnovicu, pregovarati o koeficijentima. Znači, oni su zahtijevali više koeficijente, a paralelno s tim su se vodili pregovori i za osnovice, što bi značilo
da je vlada primjerice udovoljila zahtjevu sindikata, pa čak i dala ovih 4% koje je nudila, ili udovoljila zahtjevu 6,6%, da bi mi danas govorili o tome da sindikat, da oni imaju zapravo 12 plus ovu osnovicu, znači 6,12% osnovice plus 4 ili 6,11% na koeficijente. Znači, imat ćete prilike. To je dakle prva stvar i ja potpuno razumijem njihovo nezadovoljstvo i da se osjećaju pomalo izigrane. S druge strane, nelogično je ovo što su i neki sugovornici upozorili, da zapravo u procesu postupka pregovora oko osnovice, nakon samo jednog održanog sastanka, premijer izlazi s ovom doduše lijepom vješću, da ne biste mislili da ja imam nešto protiv povećanja plaća, ne, nemam, ali izlazi s ovom lijepom vješću, što daje naslutiti zapravo da je ona itekako konotirana i uvjetovana okolnostima u kojima se nalazi. A te okolnosti su sljedeće. Imamo štrajk u osnovnim i srednjim školama, imamo potpuno neslaganje i nestabilnost vlade među koalicijskim partnerima koji to više niti ne skrivaju, nego se međusobno danima optužuju i prijete izlascima iz vlade i novim izborima. I treće, ne manje važno, sutra imate u petak vjerojatno imate glasanje o povjerenju ministru Kujundžiću, gdje se na neki način testira većina. I u tim okolnostima treba isto promatrati zašto je premijer upravo danas u tijeku pregovora oko osnovice odlučio on preuzeti obje strane pregovora, zapravo bez pregovora završiti priču i reći ok, bez pregovora ja kažem bit će povećanje 6,12%. Znači, jer je naprosto pritisnut situacijom, želi osigurati opstanak i ostanak vlade. S druge strane, ne želi da ispadne da je popustio samo HNS-u u smislu i sindikatima obrazovanja, nego daje svima. Međutim, ono pitanje koje se postavlja, znači ja sam za povećanje plaća i mislim da je stvarno sazrelo vrijeme i da hrvatski proračun to može podnijeti. Mi smo i predlagali takav jedan zakon prije 6 mjeseci da se ovaj neoporezivi dio dohotka poveća s 3.800 na 5.000 kuna svima, što bi značilo povećanje plaće od 330 do 500 kuna. Vlada će sad ovim zapravo, isto smo predlagali da se ovaj odustane od 1%-tnog smanjenja opće stope PDV-a i da se te 2 milijarde zapravo upucaju u povećanje. Malo sure, idemo malo odgovor, kratko molim vas. Znači, podržavamo ovu mjeru, međutim, znači PDV koji svi plaćaju na neki način će u ovom slučaju otići samo na zaposlenike u državnim, bitnije, znatnije u ovih 6,11%, zaposlenike u državnim i javnim službama. Tu čekamo odgovor od gospodina Majetića, gospodin Ćorić, pa gospodin Pleša. Što dio javnosti pogotovo privatnog čujemo sektora, komentare na ono s negodovanjem zapravo dočekuje. Gospodin Ćorić. Pa ja prije svega mogu jedino pozdraviti činjenicu da evo i SDP, odnosno gospođa Glasovac, podržavaju ovo povećanje plaće u javnim državnim službama. A ova konstrukcija gospođe Glasovac o trenutnim okolnostima, situacijama kao plod njezine fikcije na tu temu je nešto što može raspisati u nekom tekstu ili u nekom saborskom pledoajeu. Zato nema potrebe ovdje danas u otvorenom. Dakle, imamo situaciju u kojoj prije svega vlada nije ponudila povećanje 4% koeficijenata, već dodatka, gospođo Glasovac, da budemo točni. Ne, niste. 2 plus 2. Niste, rekli ste koeficijent. Oni su tražili koeficijente, u svakom slučaju, dakle, zašto nismo išli u povećanje koeficijenta, još jednom ću naglasiti, prije svega radi hrvatskih učitelja, odnosno zaposlenih u osnovnim i srednjim školama. Dakle, mi smo u potpunosti svjesni činjenice da koeficijent, odnosno sustav koeficijenata u Hrvatskoj nije pravedan. Međutim, ta nepravda se taložila desetljećima. Ona se treba ispraviti. Tu se slažem s gospodinom Batinićem i uopće sa činjenicom i drago mi je da je do toga danas došlo, da idemo u jednu sustavnu analizu tih koeficijenata. I naravno da ćemo onda pristupiti rješenju i tog problema, kao što smo većinu onog nagomilanog iz nekih prošlih vremena, gospođa Glasovac, upravo i u ovom i u drugim sustavima rješavali u protekle 3 godine. Gospodin Pleša? Pa htio sam se samo nadovezati na sljedeće. Dakle, dosad se često u našem javnom prostoru barata tim najnižim koeficijentima u ovom ili onom dijelu javnog sektora. Ja, recimo, kao predsjednik sindikata, koji je opći sindikat, koji ima članstvo u kompletnoj državnoj službi, pa i u dijelu javnih službi, nikad nisam o tome govorio. Međutim, ajmo sad postaviti pitanje. Ako je neko diplomirao pravo ili ekonomiju ili politologiju i ako radi u državnoj službi, jel on sad treba imati manji koeficijent od nekoga ko radi u nekom drugom, ko radi u javnoj službi?
Mislim, često baratamo s tim pojmom, pa koji je sad jednako, ti fakulteti su jednako važni. Zašto je neko ko radi u javnoj službi sad ili u državnoj, ajmo reći u konačnici, trebao biti više ili manje plaćen? Ako, šta ćemo gledati? Da li fakultet formalnu spremu koju ima, da li posao koji radi, ili sve to skupa spada u ono o čemu mi večeras razgovaramo, dakle da se napravi analiza svih tih koeficijenata pa da se, i analiza poslova u konačnici, pa da onda imamo jedno stanje, funkcionalnu analizu radnih mjesta koja će pokazati koje radno mjesto zaista vrijedno. Ovako, olako idemo sa niskim ili sa visokim koeficijentima, pa mene i moji ljudi u sustavu pitaju, pa dobro, jel moj posao manje važan od nekog drugog posla? Gospodin Majetić nas vrlo strpljivo čeka. Čuli smo već stajalište danas Hrvatske udruge poslodavaca, kažu bez reformi se nameću novi troškovi državnom proračunu. Pa mi smo nezadovoljni zbog dva razloga s ovim odlukama. Prvo, kao što smo čuli ministra Marića, to je preko 1.600.000 veći državni proračun u smislu troškovne ili rashodovne strane. A s druge strane, ono što nama i dalje nedostaje, to su temeljne i značajne promjene reforme. Pa i ovdje govorimo o jednoj reformi koja se možda sad bude provela u toj analizi koeficijenata. Znači, mi se mijenjamo, ne kažemo da se ništa ne radi i mijenjamo, ali se mijenjamo presporo. I ako gledate gdje je hrvatska ekonomija i gospodarstvo su na naše bliže okruženje, a da ne govorimo neko razvijeniji zapad Europe ili neke zemlje sjevera Europe, mi smo daleko iza svih tih zemalja i naše gospodarstvo i dalje zaostaje. I naravno to vam je, da prevedem u liječnik poslodavaca, imate tvrtku koja posuđuje da bi preživjela, jer nema dovoljno novaca da bi preživjela, koja je nekonkurentna ili lošija od sa svojim proizvodima od manje više svih svojih konkurenata u okruženju i koja odgovorna to rješava tako da povećava masu plaća. I da je povećava plaća, a da ne ulazi u promjene reforme. Jer mi smo sigurni da se reforme koje su se do sada nisu napravile ili nisu ni počele, trebalo je provesti ozbiljno, da ne bi imali ovu diskusiju oko tih koeficijenata. Znači da se prve reforme i u zdravstvu, i u školstvu, i u javnoj upravi, lokalna uprava, samouprava, da ne spominjem, znači da se tu provele prave reforme, novaca bi bilo unutar budžeta, ne da mi povećavamo budžet. Mi smo uvjereni da sustav može biti puno optimalniji. Znači, evo samo da završim, znači to je naša primjer što se opet državni proračun povećava, a mi sada, nakon što damo novac, 1.100.000 i 500.000.000 lokalno upravi, samoupravi kao kompenzacijske mjere, mi ćemo sada razgovarati o nekim reformama. Druga stvar, ok, ako je vlada već odlučila potrošiti 1.100.000.000 na povećanje plaće, ono što bi mi onda očekivali da se ne povećavaju linearno. Znači, ono što mi moramo u ovoj zemlji početi, moramo promovirati izvrsne i uspješne ljude. Ovaj sustav koji je prilično neuređen, što se, ja mislim, svi slažemo, počiva na izvrsnim ljudima i u obrazovanju, i u javnoj upravi, i u školstvu, i u svim državnim službama, počiva na entuzijazmu i dobrim ljudima. Međutim, ti dobri ljudi nisu motivirani ničim osim svojim vlastitom savjesti da radi dobar posao. Ali oni se umaraju i ako ne vide da se taj njihov posao vrednuje, oni će ili prestati biti izvrsni ili će otići. Tako da ako već država želi potrošiti 1.100.000.000 na plaće, ja bih volio recimo da je premijer rekao mi ćemo davati 1.100.000.000, potrošit ćemo na javnu službu, ali će te povećanje dobiti najbolji i najučinkovitiji ljudi u zdravstvu, u obrazovanju, u javnoj upravi. I onda bi imali zdravu konkurenciju. Onda bi mi kao građani, odnosno sad govorimo o poslodavcu, kao poslodavci, sigurno imali kvalitetniju i uslugu jer bi se ljudi onda borili jer bi za to bili pravo na građani. Ovako povećavanje svih, ako već trošimo novac pa još to radimo flat, onda je to opet jedna uranilovka, tako da se bojim da smo te novce potrošili na krivi način i da neće stvoriti nikakav efekt imamo još dva segmenta današnje odluke, a to je minimalna plaća i neoporezivi dio osobnog dohotka. Gospodine Sever, ono oko čega će se sigurno razviti jedno priličan zanimljiv razgovor između i vlade i poslodavaca i vas, to je rast minimalne plaće. Vlada za sad nije, gospodine Ćoriću, rekla konkretno koliko će to biti. Gospodine Sever, kako biste vi tu razgovarali? Ovdje je bila već imenovana jedna radna skupina i od strane predstavnika poslodavaca i vlade i sindikata i nekih stručnjaka sa strane koji su raspravljali o mogućim modelima rasta minimalne plaće i tamo smo opet vidjeli onaj isti model. Poslodavci se svim silama zauzimaju da ta minimalna plaća ne raste. Mi se naravno zauzimamo da ona bude dostojna nekakvog normalnog života. Sasvim je jasno da nas neko ko ima 3.000 kuna neto minimalnu plaću, da od nje ne može živjeti. I ono što se zauzimamo već jedno dugo vremensko razdoblje, opet ne od kad je ova vlada, nego još i puno ranije,
da ta minimalna plaća mora doista drastično porasti, baš kao i sve ostale plaće. Ono o čemu se vrlo često govori i na razini Europske konfederacije sindikata, i tu je zauzeti nekakav stav na toj razini, da minimalna plaća ne bi smjela biti ispod 60% medijalne plaće u jednoj zemlji. Mi daleko zaostajemo za tom brojkom. I onda imamo situaciju koja je zapravo takova da sad opet se najavljuje javno da će doći do snažnijeg rasta. Vlada često govori koliko je posto rasla ukupno minimalna plaća od kad je ova vlast na poziciji vlasti, ali ono što je zapravo loše, to je starta se od izrazito niske osnovice i taj rast kakav je zapravo apsolutno nedovoljan. Gospodine Čeviću, mi moramo dignuti te plaće. Razmišljanje vlade je pokazano našim akcijama u posljednjih nekoliko godina. Mi smo zatekli minimalnu plaću na 2496 kuna. Ona je danas 3000 kuna. Ja sam siguran da ćemo u narednom razdoblju svjetočiti rastu minimalne plaće. Nažalost, kod određivanja minimalne plaće Ministarstvo rada, odnosno Vlada Republike Hrvatske, uvijek je kao između čekića i nakovnja. S jedne strane imamo želju za povećanje minimalne plaće koja je u pravilu značajnija, s druge strane imamo poslodavce koji komuniciraju činjenicu da je njihova konkurentnost u takvim okolnostima znatno umanjenija i da će se naći u dodatnim problemima, posebice neki sektori. Gospodin Majtić će ih vjerojatno spomenuti. Međutim, mi držimo da je jednostavno vrijeme niskih plaća mora ostati iza nas i u tom smislu i povećanje minimalne plaće je smjer u kojem ćemo ići. Osim toga, moramo imati na umu činjenicu da je dinamika na tržištu rada u konačnici u ekonomiji u ovom trenutku postignuta takva da je i kod onih koji su najugroženiji u slučaju da ne mogu opstati, a sigurno postoje i takvi, može doći do promjene radnih mjesta i zapravo može doći do tog jednog premještaja dijela radne snage. Upravo ćemo u tom smjeru ići. Dakle, mi moramo učiniti minimalnu plaću u Hrvatskoj što je moguće bliže ovim razinama kojima gospodin Sever govori. Gospodine Međutim, Majetiću, to ne ide preko noći. Koliko poslodavci su spremni napraviti iskoraka? Ono što, evo, žao mi što gospodin Sever opet izvrće neke emotivne izjave da mi ne želimo dići veću plaću. Mi dvije godine pričamo da trebamo dići plaće. Najmanje, ali srednje i svima. Znači, mi smo da se plaće moraju podići. Međutim, ono što mi poslodavci ne možemo, za razliku od vlade, mi se ne možemo zaduživati tržištu kapitala ili povećati PDV ili povećati poreze, pa ono manjak prihoda nadomjestiti sa novim troškovima. Znači, mi nemamo novaca platiti više nego što imamo. Naravno, sreća da je danas broj minimalnih plaća sve manji. I na tržištu rada, gdje danas imate veliku konkurenciju i znate da je tržište rada de facto gotovo da nema radnika na tržištu rada, sve te tvrtke koje isplaćuju minimalnu plaću silno se bore da te radnike zadrže. Znači, to nije odluka poslodavca, mi želimo ili ne želimo dati veću plaću, nego ne možemo dati veću plaću i tu razgovaramo sa državom svaki puta i razgovarat ćemo i opet da za te industrije kao što je tekstil, koža, gdje imamo problema sa profitabilnosti, jer ti ljudi nemaju profita, nemaju otkud platiti i da žele. Sad ne govorimo o strukturi radnika koji tamo rade, o mjestima gdje su te tvornice. Znači, sve to skupa treba uzeti u obzir. Mi ćemo i dalje razgovarati sa državom i tražit ćemo pomoć da dignemo plaću koliko god možemo. Ali ne možemo to dići, ono što nemamo, ne možemo. Minimalna plaća, gospodin Batinić, gospođa Glasovac. Jedna minuta svakog. Pa evo, što se tiče minimalne plaće, naravno mogu se složiti tu i manje više mislim da smo svi za to da se ona nastoji dići na neku primjerenu razinu. Htio sam se u ovom dijelu uključiti na način da i ova vlada unatrag, koliko intenzivno pamtim, 2,5 godine od kad smo dio te vlade, da nijedna vlada do sad nije napravila tolika rasterećenja porezna za gospodarstvo. To je činjenica, ali napominjem, treba se upravo kroz ovaj vid, krenut će se, ja vjerujem da će, iako sam i to i osobno kazao premijeru i u raspravi danas, znači kroz valorizaciju koeficijenata, kroz kvalitetnu podršku obrazovanju, jer obrazovanje, znači ministarstvo od strukovnih, srednjih škola, visokih škola, one stvaraju pretpostavke za razvoj gospodarstva. Mi se moramo pripremiti za četvrtu industrijsku revoluciju. Samo dozvolite još jednu stvar. To je jedno. I druga stvar, ono što se također očekuje od ministra financija, mislim da ima preko 300 i nešto parafiskalnih nameta koji praktički
su smetnja funkcioniranju gospodarstva. I jednako tako, kad se reformira sustav javne uprave, ono što gospodarstvenici očekuju, to je kvalitetnija komunikacija u smislu što manje administrativnih barijera. Hvala vam lijepa, gospođo Glasovac. Mi smo predlagali Vladi Republike Hrvatske povećanje minimalnih plaća prije nekih 6-7-8 mjeseci. Ona je to odbila. Jednako kao što je odbila i naš zakon da povećamo plaće od 330 do 500 kuna ovim povećanjem osobnog odbitka sa 3800 na 500. Oni su se odlučili povećati ga samo na 4000, što će radniku biti od 0 do 50 kuna negdje prosjek. Oni su se odlučili za taj pristup. To je njihovo pravo. I ono što ja mogu reći da kamo sreće, približava se Božić, da premijer Plenković je sad pomalo ponaša već kao djed Božićnjak, dijeli šakom i kapom. Kamo sreće za hrvatske građane da je Božić svaki dan i da su izbori svake godine, onda bi se s ovakvim prijedlozima počelo raditi u interesu građana na početku mandata. Do kraja moramo pogledati što su rekli naši gledatelji na Facebooku. Imat ćete minutu nakon ovih primjera, molim vas. Tomo Ugljarović, povećanjem plaća u javnoj i državnoj upravi problem ne da se neće riješiti, nego će se još zakomplicirati. Da bi se njima povećalo, treba uzeti onima koji pune tu blagajnu, a njima i onako sve uzeto. Oni sve više napuštaju domovinu i odlaze trbuhom za kruhom. Branimir Juršić, sramota kojim pravom birokracija na šalterima, najveći uhljebi po razno raznim kancelarijama mogu dobiti isto kao policija, radnici u zdravstvu, a naročito ne kao profesori i učitelji, njima treba smanjiti plaću jer i onako ne rade skoro ništa. Anto Božić, neće, prosvjetari su štrajkali zbog nepravednih koeficijenata u javnim službama koji su trebali biti povećani u prosvjeti za 6% Plenkovićovim manevrom, želi kupiti mir i svoju vojsku glasača u državnim službama. Ljiljana Vuletić, nikad na zelenu granu PDV nije smanjen, čime bi se mogla poticati opća potrošnja, to jest rast tržišta, a sve da bi se namirila državna uprava koja ne proizvodi nego troši, vrtimo se u krugu siromaštva do daljnjega. Tomislav Tom Marić, ovakav očajnički potez je čisto kupovanje glasova pred nadolazeće izbore. Sve to zvuči lijepo, ali ovakav potez znači podizanje poreza i poskupljenje struje, vode i ostalo. Tako kažu naši gledatelji. Idemo na završne riječi, gospodin Majetić. Pa evo, sami gledatelji su rekli, bojimo se da ova odluka vlade neće stvoriti dodatni poticaj i riješiti probleme, nego će sami ih otvarati i mislimo da se tih milijardu i 100 milijuna kuna moglo upotrijebiti na bolji i kvalitetni način. Naročito u nedostatku upravo, evo, nama tu fali analize, znanja, plana reformi, plana promjena, što i sami građani vide i onda vide kao da se opet na sustav koji ne funkcionira još dodaje malo više novaca. Gospodin Pleša. Pa ono što je bitno za reći, ja se nadam da ćemo i kroz ove pregovore koji slijede sada oko ostalih prava iz kolektivnog pregovaranja uspjeti ispregovarati ono što je bitno za naše članstvo. A u odnosu na ovo što su gledatelji poručili, uopće jedno takva javna percepcija, pogotovo državne službe, jer se sad evo posebno se izdvajaju policajci, šta je s poreznom upravom, šta je sa carinom. Dakle, dogod država treba te službenike, onda ih treba na adekvatan način i platiti. I to je naprosto tako. Gospodin Batinić. Pa evo, obrazovna reforma u školama niko nije vjerovao prije 2,5 godine. Niko nije vjerovao da će doći do ovog povećanja od 6% plaća. Naravno, prosvjetari su oni koji su povukli kao lokomotiva i ostali javni sektor. Ja sam optimista što se tiče ne samo ove najave i premijera i potpredsjednika vlade Marića. Borba za koeficijente predstoji i vjerujem da će se tu kroz kvalitetnu valorizaciju i pokrenuti, odnosno inicirati i reforma javnog sektora. Gospođa Glasovac. Podržavamo povećanje plaća. Bilo je novaca za njih i puno, puno prije. Međutim, sad je li ovo najpravedniji način raspodjele, nisam sigurna. Evo vidite kako to gledaju i gledatelji. Kako zapravo vide što se tu događa. Da će, ne znam, neki pomoćnici ministara koji su politički imenovali od strane vlade sutra biti pretvorene u ravnatelje uprava, postati službenici, dobiti povećanje plaća. Jesu li oni državi potrebni? Ili su trebali biti samo ubijena ta mjesta tih pomoćnika ministara, da nemamo 3 godine dvostruke linije upravljanja, da građani plaćaju i državne tajnike i lijepa, pomoćnike koji rade isti posao. Moramo iskoračiti dalje. Primjerice, Rumuni i Bugari su u zadnjih 3-4 godine dvoznamenkastim postocima povećavali plaće u državnoj i javnim službama, neovisno o Europskoj komisiji, Svjetskoj banci, bilo kome drugome, jer su primijetili da im ljudi ne samo odlaze, nego se ni drugi uopće ne žele zapošljavati u taj sustav. Mi imamo isti problem i sada u Hrvatskoj. Na otvorena radna mjesta, niti u državnoj, niti u javnoj službi se ljudi ne javljaju, a to su nekad bili dobri i sigurni poslovi. Treba povećati plaće, treba dignuti
osnovicu, treba urediti sustav koeficijenata i na kraju treba dignuti minimalnu plaću i povećati neoporezivi. Hvala lijepa, gospodine Čevar, gospodine Ćorić. Dakle, mi smo u posljednje 3 godine pokazali da Hrvatska iz godine u godinu ekonomski jača. To otvara prostor i za povećanje plaće u javnim državnim službama, ali prije svega je za rasterećenje hrvatske ekonomije. Nastavit ćemo tako. Nije riječ o predizbornim obećanjima jer do izbora je još godinu dana, tako da vjerujem da ćete u narednih godinu dana svjedočiti dodatnim rasterećenjima i još boljem performansu hrvatske ekonomije. Hvala vam. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili uz Otvoreno večeras. Želim vam ugodnu večer s program Hrvatske radio televizije.